Šta ste krali? Pa gdje ti to sad? Gdje si? Ja sam ukrao sebi vreću iz vojske. Gdje si služio? Gdje to? Branimire, gdje si služio vojsku? U Čapljini bio sam septembarac. Septembarac? I na Korčuli. Vozač. Ja sam- A institutom se zvao Četnik, bez jebanci. Iz jednog sela, pored Zrbanja ima prezime Četnik, zva se Četnik. Sigurno bio ponosan čovjek. A poslije je to bio nadimak. Mario, a gdje si ti bio ovoga služio Jina? Mene je iz Tuzle bacilo u Sarajevo. Bacilo? Čim katapulta je. Vidiš što si radi? Išao si pješkom. Mene je bacilo u Sarajevo i prvi 6 mjeseci sam najevo kao i najavio sam teška artiljerija na MT-12, 100 mm top, 6 metara cijev. A drugi 6 mjeseci... Da čujemo namjenu i osnovne dijelove. Ovisi o streljivu. Služi za uništavanje neprijateljske žive sile i oklopnih vozila. Na 5 km je mogao uništiti oklopno vozilo. A drugi 6 mjeseci sam bio u čajnoj kuhinji, jebi ga, i vratio sam se... Žohare. I vratio sam se s nekim novcima čak iz vojske. Mašala, nek si. Ivane, di si ti bio Jina, da čujemo, ajde. Dala, iz Pule u Šibenik. Ti si šta ovo? Mornarica. Ti si plovija. Ti si plovija. je. Malo ploja, ploji barka. Gdje je Andi bila u Jina? Šta si imao od naoružanja? Ja sam sjećivala. Ništa. Vilice i žlice. Primor za jelo Ti je. si bio onaj mitraljezac. Bio sam i šančija na topu, bio jedan